Čekaj, kud žuriš? Pred nama je vječnost. Prvu ulogu Ljubiša je igrao u filmu Igre na skelama 1961. Tumačio je Novaka u filmu Bitka na neretvi, nominiranom za Oskara. Jedna od njegovih najpoznatijih replika snimljena je u filmu Walter Brani Sarajevo, gdje je tumačio ulogu Zisa. Aj, ne znam, ili govna. Mi smo se ponašali kao deca, znate, a deca su najbolji glumci. Igrali smo srcem, Šiba nas je strašno se radovao našim, recimo, šta za ludostima. Španac u povratku otpisanih i Šurda u seriji Vruć vetar samo su neke od mnogobrojnih uloga koje će ostati vezane uz lik Ljubiše Samardžića. Za te pare si kupi žvaki i pampore što ti pali. A za Ljubišu kao čovjeka, prijatelja glumca, njegove kolege vežu samo lijepa sjećanja. Veliki, dakle, umjetnik, čovjek u vunenim vremenima, u godinama koje su nam pojeli skakavci, bio je izuzetno čestit, moralan, etičan. Hadži Hafiz Begović smatra da je Samardžić odrednik jedne epohe. Sa takvim ljudima odlazi jedna epoha, odlazi jedan sistem vrijednosti. Ljubiša Samardžić je bio jedan od posljednjih vitezova, eksiju kinematografije. Jutro sam se čuo sa Milenom Dravić, koja je potpuno, kako bi rekao, nesretna, jer niko nije više na filmu sarađivao od njih dvoje. Dobitnik je mnogobrojnih odličja i Grand Prija za glumačka, režiserska i producentska ostvarenja. Nije bio ljubitelj tehnologije i onog što je donijela društvu. Ja ne volim ovo vreme, ne volim ovu otuđenost koja sama po sebi ušla u stvari zahvaljujući to tehnologiji. Od decembra prošle godine zdravlje mu se pogoršalo, a od operacije mozga kasnije se nije potpuno oporavio. Za života je odigrao više od 100 uloga. Posljednja je bila u seriji Miris kiše na Balkanu iz 2011. koju je i režirao. Svoju veliku želju da snimi film Travnička kronika prema romanu Ive Andrića nažalost nije stigao ispuniti. Lana Jašar-Spahić-Knežević, Al Jazeera.